Nakon Siska i gradske tržnice, današnji dan Davorko Vidović iskoristio je za druženje s građanima u Sunji, Gvozdu, Crnom Potoku i Hrvatskoj Kostajnici. Iako je obećano da neće biti niskih udaraca, udarci ispod pojasa već su upućeni. Ovi plakati do jučer su ovako izgledali. Neki nisu uspjeli održati riječ, nisu uložili u svoje plakate, ali su uložili napor kako bi ugrozili tuđe. Eto, tako je to u politici. Očito da se do riječi puno ne drži. Petkom tržni je dan u Sunji, a Davorko Vidović iskoristio je danas druženje s mještanima i razgovor o nužnom zaustavljanju trenda propadanja Sisačko-moslavačke županije. Nakon što je predstavio svoje ideje razvoja županije i saslušao savjete okupljenih, uputio se u Gvozd. Dan općine Gvozd svečano se obilježio u restoranu Gvozd. Po završetku uvodne ceremonije i službenog dijela, kandidat za Sisačko-moslavačkog župana prisustvovao je službenom otvaranju nove ceste u Crnom Potoku u općini Topusko. Postoji ona jedna parola, cesta koja život znači. Bez dobre prometne povezanosti mi teško možemo ovaj inače opustili kraj spriječiti od daljnje demografske devastacije i odlaska ljudi. Ovih dana u komunikaciji s ljudima, evo dobio sam nekakvih 800 mailova u toku protekloga tjedna, ogroman broj zapravo zahtjeva naših stanovnika, naše županije se odnosi na krajnje lošu prometnu povezanost i loše stanje cestovne infrastrukture. Ovdje je jako važno da mi sad idemo šta su županijske ceste, šta su državne, šta su lokalne i da pomognemo negdje. Tih milijoni nešto kuna što se investira može značiti ostanak nekoliko obitelji na određenoj lokaciji. Tako da mislim da ćemo morati doista na jedan sustavan planski način uz dobru koordinaciju sa lokalnom samoupravom i dalje raditi na tome, jer nema razloga, to nisu baš tako skupi i zahtjevni objekti ove lokalne ceste da se ljudima osigura pristojan dolazak i odlazak od njihovih kuća. Bili smo danas i u Gvozdu, danas je dan općine Gvozd, posjetili smo školu koja je super, rekao bih, ekskluzivna za taj kraj, međutim ta demografska slika ovoga kraja na vrlo niskim granama. Znači ovdje nedostaje praktički ljudi, ovdje nedostaje život, te prometnice znače naravno puno i vjerojatno će trebati onda u tom daljnjem proračunima za sljedeće godine osigurati što više sredstava baš za ovakve projekte. Ova prometnica, koliko sam uspio saznati, košta negdje oko 800.000 kuna 1 km. Dakle, ja znam da se to veliki novčani iznosi, da su velika sredstva, ali ja vjerujem da vi, ako postanete župan, ćete na tom dijelu poraditi da se osigura što više sredstava za izrađivanje infrastrukturnih prometnica. Naravno, ja mislim 21. stoljeće naprosto i kvaliteta i način života kako ljudi danas žive ne trpe više standarde od prije 30, 40 ili 50 godina. Evo, danas ovdje čujemo da ljudi nemaju pitku vodu. To je ozbiljan problem. Pitanje, možda jedno od prvih pitanja, mi moramo osigurati da se na području čitave županije svi ljudi imaju zdravu pitku vodu. To je prvi prioritet. Nema bez toga normalnog života. Ja vjerujem da se za tu vrstu projekata novac može naći i da to ne smije biti problem. Da li iz županijskog proračuna, da li iz nekih drugih izvora, ali to je nužni uvjet. Naprosto ne možete tražiti da netko živi još uvijek sa bunarom ili da skuplja kišnicu, mislim. Isto tako i gaženje blata ili naprosto nemogućava da se osigura ljudima normalan život. Ostanak ljudi na ovom prostoru to je krucijalno, uz naravno zaposlenost, to je krucijalno pitanje, dakle komunalne infrastrukture, i to sam siguran da će biti prioritet. Nadam se da hoće, jer ovaj kraj je poznat po tome da ima ogromne prirodne resurse i u smislu lovnog turizma i općenito turizma gledajući, a da bi sve to funkcioniralo treba biti naravno neke prometnice, i samim tim vjerujem da bi se privukao neki kapital, odnosno da bi možda i neke tvrtke više investirale. Ako bi bila ta povezanost prometna bolja, onda bi vjerojatno i na gospodarskom dijelu sve više i bolje funkcioniralo. Je, to je naravno preduvjet. Vi ne možete tražiti netko da dođe investirati, a nemate mu pri tome što ponuditi. Elementarna, osnovna infrastruktura je preduvjet za to. Ja još zapravo ne znam kako stvari stoje sa svim dijelovima županije, no međutim mi moramo imati vrlo jasnu sliku kad je riječ o prostoru, poslovnih zona, njihove komunalne opremljenosti, i mislimo da trebamo napraviti vrlo detaljnu sliku za svaku županiju, za svaki grad.
svih mogućih resursa kojima raspolažemo, znači tih infrastrukturnih, ono vidjeti šta imamo od ljudi, uključivo i studente, srednjoškolce, djecu koja završavaju škole u nekim gradovima izvan svojih malih mjesta. I upravo na ta dva čimbenika graditi strategiju razvoja. Nećemo ovdje projektirati atomsku centralu, ali se ovdje može izgraditi neka sušara, hladnjača za prikupljanje voća, ovo su voćarski krajevi. Mogu se organizirati pčelarske zadruge za pčelare. Dakle, to su mali pomaci, to nisu velike investicije, ali one mogu jamčiti da će ljudi ovdje ostati i da će ovdje sa svojim obiteljima moći sebi graditi pristojan i normalan život. Navečer kandidat za župana Davorko Vidović uputio se prema Hrvatskoj Kostajnici, gdje se u društvenom domu DVD-a susreo s mještanima koji su mu iznijeli svoje probleme života na samom rubu županije, odnosno državnoj granici prema Republici Srpskoj. Subotu 4. listopada Vidović je iskoristio za susret s građanima muslimanske vjeroispovijesti pred Sisačkom džamijom, te im je čestitao Kurban Bajram, a potom je Davorko Vidović čestitao Kurban Bajram i glavnom imamu Alemu Efendiji Crnkiću. Ove subote kandidat za župana Davorko Vidović sudjelovao je na komemoraciji za dane sjećanja na žrtve ustaškog logora za djecu na Sisačkom dječjem groblju.